Maria, wir rufen zu dir. Dich loben die Menschen auf Erden. Maria, wir rufen zu dir. Mutter Gottes, wir rufen zu dir. Mutter Gottes, wir rufen zu dir. Majka Isusova, tješiteljica žalosnih, u Keveleru, Njemačkoj. Marijansko svetište s najmanjom čudotvornom slikom na svijetu, glavno Marijansko svetište u Bavarskoj. Povijest i nastanak svetišta. U božićno vrijeme 1641. godine, dakle prije više od 3 stoljeća, čuo je pobožni trgovac Hendrik Bussmann u sebi nutarnji poziv: na ovom mi mjestu sagradi kapelicu. I to 3 puta na različite dane. To se dogodilo kada se na putu koji vodi iz mjesta Vezea u Gelder molio pred križem na Kevelerskom polju, današnjem mjestu čudotvorne kapele. U sporazumu i potporom župnika iz Kevelera Ivana Šinka odmah se dao na gradnju Svete kućice. Hendrik Bussmann je 13. veljače 1647. godine unio u zapisnik sinode u nizozemskom gradu Venleu sljedeći zapis: mjesec dana prije svetkovine duhova vidjela je u noćnom ukazanju moja žena Mehel Šrouze veliko blještavo svjetlo s predodžbom Svete kućice i u njoj istu sličicu kakvu je malo prije toga opazila u rukama dvojice vojnika. To je bila slika čuvene Majke Božje Luksemburške, koju je puk nakon masovnog oboljenja od kuge 1626. godine s posebnim oduševljenjem štovao kao tješiteljicu žalosnih. Izvještaj o noćnoj pojavi potvrdili su i stražari koji su na Bussmannovoj kući one noći također primijetili neobično svjetlo. Čudotvornu sliku postavio je u Svetu kućicu koju je sagradio Hendrik Bussmann 1. lipnja 1642. godine, župnik iz Kevelera. U sinodi u Venlou tom prigodom je zapisano: već istog dana okupilo se oko Svete kućice veliko mnoštvo svijeta iz Gelderna i drugih mjesta i ovdje su se događala mnoga čudesa koja su zapisana. Čudotvorna slika je jednostavni, u međuvremenu već jako požutjeli bakrorez veličine 7,5 puta 11 cm. Dakle, veličine jedne obične poštanske dopisnice, crno-bijele boje. Tekst ispod slike u prijevodu na hrvatskom jeziku glasi: stvarna slika Majke Isusove, tješiteljice žalosnih u predgrađu Luksemburga, čuvena po čudesima i masovnim posjetima ljudi, 1640. godina. Kapela zavjetnih svijeća. Od dana kada je slika postavljena nije više prestajala rijeka pobožnih hodočasnika.
Povorke hodočasnika su unatoč nesigurnim vremenima 30-godišnjeg rata bile tolike da je već 1643. godine započela gradnja Zavjetne crkve, današnje kapele Svijeća. Spomen ploča koja je u kapelici pored sporednih vrata uzidana iznad škropionice nosi natpis na staronjemačkom jeziku. Henrik van Arsen zvan Bilders, graditelj ove kapele, započeo polaganje temelja 28. listopada 1643. i gradnju završio 20. studenog 1645. godine. Iz godine u godinu u procesijama se donose velike svijeće kao zavjetni darovi. Natpisi na svijećama ukazuju na duboku starost mnogih procesija i široko područje odakle sve hodočasnici dolaze u Keveler. Jednostavna sveta kućica Henrika Busmana preuređena je 1654. godine u današnju šesterokutnu kapelu milosti, i to tako da otvor poput kapije na sjevernom zidu omogućuje slobodan pogled na čudotvornu sliku za vrijeme hodočasničkog perioda. Marijina bazilika. Marijina bazilika je građena od 1858. do 1864. godine. Svečana posveta je bila 3. srpnja 1864. Toranj, visok 91 metar, završen je tek 1884. Bazilika je duga 70 metara, a široka 28 metara. Poprečna lađa je duga 36 metara, a široka 14 metara. Visina iznosi 22 metra. Od 1969. godine radi se na osposobljavanju i renoviranju unutrašnjosti bazilike. Križni put u velebnom Marijinom parku. S izgradnjom križnog puta na rubu grada Kevelera počelo se 1889. godine. Kapelice pojedinih postaja završene su 1892. godine. Križni put je 1934. godine bio podvrgnut temeljitoj obnovi. U novosagrađenom Marijinom parku našla je Marija Zaštitnica kao spomenik palim ratnicima dostojno mjesto. Svetište danas. Kao i u prijašnjim desetljećima i stoljećima, tako i danas jednostavno čudotvorno svetište tješiteljice žalosnih u Keveleru, cilj mnogobrojnih hodočasnika iz bliza i daleka, iz zemlje i inozemstva. U mnogostrukim nevoljama i brigama ovozemaljskoga života oni traže pomoć i utjehu kod one koju nam je Gospodin, dok je visio na križu, dao za majku. Ovo su svetište posjetili blažena majka Terezija i prije točno 30 godina sveti papa Ivan Pavao II. 11. rujna 2006. Hodočasnici dolaze ne samo iz sjeverne Njemačke, nego i iz obližnje Nizozemske, Belgije, Francuske. Ovo je svetište po veličini drugo marijansko svetište u Njemačkoj i u sjeverozapadnoj Europi. U jesen je godišnje hodočašće Hrvata iz okolnih hrvatskih katoličkih misija.
U svetištu danas djeluje 6 sakristana, 3 orguljaša, 10 svećenika, oko 150 ministranata. Svake subote u 8 sati u kapeli Milosti je sveta misa za mir u svijetu.